Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prije 15 dana raspisan je natječaj za nova radna mjesta na hitnoj pomoći u Zavodu za hitnu medicinu Dubrovačko-neretvanske županije. Ravnatelj zavoda Luka Lulić smatra kako broj zaposlenih medicinskih djelatnika nije još uvijek alarmantan, no krpanja su česta praksa. Liječnika nema, odlaze nam na specijalizacije, srednji stručni kadar također isto fali, tako da evo nekako. Kad nas nema, radimo duplo. U ovoj smjeni vam trenutno ima, znači po dva, šest je po autima, znači na terenu, dvoje je u prijavno-dojavnoj. To vam je nekakav tim koji mora biti, znači osam ljudi. Osam ljudi plus voditelji plus administracija, tako otprilike radi. 12-13 ljudi svaki dan. Općenito u državi je općenito manjak liječnika, a to se pogotovo odnosi na primarnu zdravstvenu zaštitu. Dio kolega nakon fakulteta odmah kreće na specijalizacije, preskačujući rad u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dio kolega možda izbjegava hitnu zbog našeg načina rada i opsega posla, što je li ne bi trebalo baš tako biti. Ja svakom je preporučio novom liječniku da dio svoje karijere počne na hitnoj pomoći ili u nekom drugom obliku primarne zdravstvene zaštite, jer svakako dobro dođe za osobno iskustvo. Stanovnici Komolca već su naviknuti na plavljenje svoje imovine. Na sve već godinama upozoravaju nadležne, a nadležni kao i obično loptaju se s odgovornostima. Iz grada do županijske lučke uprave, pa sve do Hrvatskih cesta, svi kažu da nije njihova odgovornost. A evo što su nam građani na to rekli. Igraju se opet sa građanima grada ovdje na ovom području. Situacija je ovakva. Županija nema ingerenciju na time, ima samo u onom dijelu gdje je proglašeno pomorsko dobro, a to je upravo ova tu županijska lučica, samo na tom kraćem dijelu. Međutim, u zakonu je jasno da sve ono gdje nije proglašeno pomorsko dobro na moru pripada u održavanje lokalne uprave, u ovom slučaju grada Dubrovnika. Pa evo, ne znam, očito smo si sami krivi, ali evo, ne znam, i Mato Franković je i prvi stanovnik rijeke Dubrovačke i on i sam dobro zna o čemu se tu radi i šta je i kako je i kako je zim i nama i sve. Jednostavno ne znam, pa može li se šta poduzeti, mora se nešto poduzeti. Iako se sve vraća na grad Dubrovnik i njegovu odgovornost, oni danas nisu htjeli komentirati probleme u Komolcu, već su nam objasnili da su nam sve rekli prije par dana. A podsjetimo, tada nam je rečeno da je za ovaj problem zadužena županijska lučka uprava, što su oni u potpunosti demantirali. U loptanju odgovornosti rješavanje problema se ne nazire. Kada smo u listopadu gradu Dubrovniku poslali upit o obnovi mosta Ombla, dobili smo odgovor kako je Građevinski fakultet u Splitu angažiran za izradu projektne dokumentacije cjelokupne sanacije mosta i kako se ista očekuje do kraja ove godine. Rečeno nam je kako su radovi na samom mostu planirani u prvom dijelu 2023. U studenom priča se malo promijenila. Evo što je gradonačelnik nedavno rekao o ovim radovima. Mi smo sada angažirali Građevinski fakultet iz Splita za rješenje navedenog, jer prije toga smo 2019. angažirali bili IGH, s kojim smo u međuvremenu ušli u spor, jer to rješenje koje smo mi implementirali, koje su nam oni dali kao dobro rješenje, se nije pokazalo dobrim i zapravo je potrebno ponovno napraviti sanaciju mosta Ombla. Očekujemo da ćemo započeti to nakon proljetnih bura, dakle negdje u petom mjesecu, jer mi znamo ako kojim slučajem zapuše bura, a mi krenemo raditi ovaj most, više se tuda neće moći prometovati, dolazimo do situacije da onda nemamo kud. Dakle, tu nam je vrlo važno birati pravi termin radova. Na nekoliko lokacija u gradu uklanjaju se stabla što zbog nevremena, što zbog sigurnosti. Neki građani smatraju da je riječ o ekocidu, dok drugi uklanjanje podržavaju. Pitali smo nadležne koliko se stabala ukloni, a koliko se u njihovu zamjenu na području grada posadi. Pa to vam je bilo 4 lovrjanac, 2 pile čempresa i u taboru je bila samo 2 velika bora. Znači nije bilo previše, ali je bilo grana puno
Znači, otprilike 7-8 borova. Ispod Brbore, nakon onog drugog nevremena, počeli su se naginjati borovi. Znači, ona, jedan bor se nagnuo prema parkiralištu, drugi bor je išao prema cesti. Ta dva bora smo ukronili. Znači, obično je, stručnjaci govore, kad skineš jedan bor, onda mu skineš zaštitu, obranu od cijelog skupa borova. Znači, prije već par godina smo skinuli, ako se sjećate, već je jedan bor panuo na području Brbore. Znači, sad nadam se da se neće nastaviti to dalje događati, ali naša praksa nam govori da prva linija obrane je uništena. Hotel Gruž polako ali sigurno postaje dom umirovljenika Raguza. Iako se spominje već godinama, do realizacije tek došlo ove godine. Danas smo dobili priliku i obišli radove, a stanje na terenu izgleda poprilično dobro. Što se gradnje tiče, sve izgleda poprilično dovršeno. Namještaj je stigao i na njegovom postavljanju radi veliki broj radnika. Sobe na donjim katovima već su poprimile oblik koji će imati i kad pristignu prvi korisnici, dok na gornjim katovima ima još poprilično posla. Sport. Pred vaterpolistima Jug Adriatic Osiguranja je drugo kolo LEN Lige prvaka. Sutra od 19 sati na rasporedu je susret u Gružu protiv francuskog Marseja. Jugaši su u novu sezonu Lige prvaka startali domaćim porazom od Breše, dok je Marsej kod kuće remizirao sa OSC-om. Marsej je momčad koji igra jedan izuzetno brz vaterpolo i treba u prvom redu naći načina odgovoriti na tu njihovu brzu igru. Prošle godine smo odigrali isto tako drugo kolo Lige prvaka ovdje protiv njih i bili smo vrlo brzo pleti, ušli u taj njihov ritam i na kraju izgubili to, vrlo, vrlo težak poraz doživjeli ovdje. Puno igrača koji mogu odigrati na visokom nivou, imaju odličnu klupu, imaju znači na svim pozicijama po nekoliko igrača koji mogu držati visoki ritam i pripremat ćemo se, imamo večera snimku, sutra ćemo imati sastanak, malo porazgovarati s igračima. Nadam se da ćemo biti kompletni, to je ono najvažnije, i da ćemo pružiti jednu dovoljno dobru igru da bi mogli ići na pobjedu. Sada očekujem velik broj gledatelja, jer stvarno kad god je neka jaka utakmica, gledatelji su došli i podržali nas, tako da s te strane iskreno me to ne čudi. Moguće da je to i na krilima ovog uspjeha što smo napravili na Europskom prvenstvu, ali svakako da u Dubrovniku na svakoj važnoj i jakoj utakmici da gledatelji uvijek dođu i podrže nas. Pretežno vedro i ostatak dana. Vremenska prognoza. Danas promjenjivo oblačno, puše većinom umjerena bura. Najniža dnevna temperatura zraka do 8, a najviša do 14 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 13, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 12 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Trsteno, Ploče 12, Mljet 10, Lastovo, Ston 13, te Metković 11 stupnjeva Celzijevih. Sutra će prevladavati oblačno, uglavnom suho, ponegdje u sunčana razdoblja. Vjetar slab i umjeren sjeveroistočni, na moru će puhati umjerena i jaka bura. Najniža temperatura zraka od 4 do 9, najviša od 10 do 15 stupnjeva Celzijevih. Dragi gledatelji, toliko u Blic vijestima. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenja.